Dragi gospodine, kako se dan polako privodi kraju, dolazim pred tebe s molitvom i zahvalnošću. Molim te, pomozi mi da se opustim i oslobodim stresa koji se nakupio tijekom dana. Molim te za tvoj mir, onaj koji nadilazi sve razumijevanje, da preuzme moje srce i ispuni moje misli i snove. Neka tvoje riječi i obećanja budu balzam za moju dušu, smirujući sve tjeskobne i zabrinute misli koje mi ispunjavaju um. Gospodine, predajem ti sve što je izvan moje kontrole. Znam da ti najbolje znaš što je najbolje za mene i vjerujem u tvoju providnost. Hvala ti unaprijed za sve što ćeš učiniti u mom životu, jer ti uvijek radiš na dobrobiti onih koji te vole. Želim završiti ovaj dan sa zahvalnošću u srcu, jer u svijetu punom nesigurnosti i izazova ti si uvijek stalan, uvijek dobar. Hvala ti na tvojoj bezuvjetnoj ljubavi koja me podsjeća da sam vrijedan i da imam svrhu. Gospodine, hvala ti na svim blagoslovima koje si mi dao. Hvala ti za moju obitelj, prijatelje, ljubav koju osjećam i nadu koju nosim u srcu. Zahvalan sam što si prisutan u mom životu, što me vodiš i štitiš. Znam da bez obzira koliko teško bilo, uvijek imam razloga za zahvalnost. Svaki dan je dar, svaka prilika je nova šansa da živim, smijem se i volim. Zahvalan sam na svakom trenutku, na svakoj prilici da budem bliže tebi. Nebeski Oče, molim te da raširiš svoje zaštitničke ruke nada mnom i mojom obitelji. Zaštiti nas sa svojim anđelima čuvarima i čuvaj nas sigurnima od svakog zla i duhovnih napada. Znam da si ti naša sigurna luka, naš zaklon u vremenima oluje. Pomozi nam da uvijek budemo svjesni tvoje prisutnosti i ljubavi koja nas okružuje i vodi. Svemogući Oče, smatram se blagoslovljenim zbog divnih članova obitelji s kojima si me povezao. Iako možda ponekad ne izražavam dovoljno svoju zahvalnost, oni su neprocjenjiv dar u mom životu. Molim te, daj nam mir i ljubav jedni prema drugima. Smiri svađe i nesuglasice među nama. Približi nas jedne drugima i učvrsti naše veze. Molim se za članove svoje obitelji koji te ne poznaju. Blagoslovi ih razumijevanjem i mudrošću. Neka te upoznaju i uspostave odnos s tobom, jer tvoja ljubav mijenja sve. Gospodine, hvala ti na svim blagoslovima u mom životu, obitelji, prijateljima, ljubavi, nadi i sigurnoj budućnosti. Zahvaljujem ti na tvojoj prisutnosti u mom životu i molim da mi daš mudrost i hrabrost da se nosim sa svime što mi donosi sutra. Pomozi mi da ti vjerujem s mojim životom, da se oslanjam na tebe u svim stvarima i da slijedim tvoje puteve. Dragi Oče, nastavi mi govoriti svaki trenutak svakog dana. Dopusti mi da spoznam savršeni mir koji samo ti možeš pružiti. Iznad svega, zaštiti moj um i postupke kako neprijatelj ne bi mogao doći do mene. Molim te i tražim mudrost da se nosim sa svim okolnostima, da vidim tvoje svjetlo kroz tamne trenutke i da hodam s vjerom i povjerenjem u tebe. Gospodine, podari mi miran san noćas, obnovi moju snagu i pripremi me za novi dan. Hvala ti što si uvijek uz mene, što me vodiš i čuvaš. U Isusovo ime. Amen. I ovaj dan je bio Božji dar. Zahvalite se u komentarima na svim milostima koje ste primili. Volim vidjeti kada pišete na čemu ste sve zahvalni. Bog je ljubav, pun je milosrđa. Zaslužuje da ga hvalimo, slavimo
i da mu se zahvaljujemo. On neka vas i ove noći blagoslovi i čuva.